Pozdravnika, poštovani gledaoci, monsignor Franjo Komarica, banjalučki biskup. Biskupe Komarica, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme. I na samom početku, sretan vam praznik, čestit Božić. Od srca vama zahvaljujem, hvala velika i za ovu čestitku. I ja koristim zgodu da evo, na ovakav način putim najsrdačnije čestitke povodom ovoga najradosnijega kršćanskoga blagdana kojega slavimo mi katolici po novom kalendaru, a već sada čestitam i onoj kršćanskoj braći i sestrama koji će ga slaviti za 13 dana po starom kalendaru. Da. Evo, u kakvom ozračju ga vjernici dočekuju? Pa što bi rekao, mi kršćani vjerujemo u trojedinoga Boga koji nam se kao takav i objavio u povijesti, a na Božić mi na temelju svetopisanskih izvještaja slavimo, posvješćujemo sebi da se dobrotivost, dobrota i čovjekoljublje Boga koji nam se objavio, evo, pokazala na dijelu, to jest ušla je definitivno u našu ljudsku povijest i povijest cijelog čovječanstva, ali i u povijesti svakoga od nas pojedinoga člana čovječanstva. Kao kršćani mi se radujemo naravski ovom ulasku našega stvoritelja koji se nama pokazao i kao naš spasitelj i posvješćujemo sebi da smo zapravo otkupljenici, da smo stvoreni za vječnu sreću. To bismo trebali svakoga dana naravski sebi posvješćivati, ali ovi godišnji evo, sveti dani nas dodatno na to potiču i ja vjerujem da svi kršćani koji ga slave sada po novom kalendaru, a i oni koji će ga slaviti malo kasnije po starom kalendaru, imaju prigodu da se pripremi malo, ne samo materijalno, to je sporedno, nego duhovno da se pripreme da ovu tajnu Božje nedokučive ljubavi, da što više sebi učine za sebe, za svoju korist, da sebi posvijeste da nisu samo od materije, da nisu samo tjelesni, nego da su i duhovna bića, da smo stvoreni svi kako nas to uči Božja objavljena istina na sliku Božju, to je da imamo besmrtnu dušu i da nam je ta duša nemjerljivo vrijednija od tijela, kako nas je poučio isti taj utjelovljeni Sin Božji koji se rodio na najbjedniji način, kako nam to kršćanska predaja govori, odnosno svete knjige, u štali, jer za njega nije bilo, nažalost, mjesta među ljudima, kako kaže jedan od njegovih apostola i evanđelist Ivan, svojima dođe, a njegovi ga ne primiše, kako tada, tako i danas imamo ljude koji obdareni opet istim darom od istoga Boga stvoritelja, obdareni slobodnom voljom, mogu se odlučiti ne samo za dobro, nego, nažalost, i za zlo. Da. Mi imamo posla ne samo sa Bogom, nego i sa protivnikom Božim i protivnikom svojim i taj protivnik nam ne želi sreću, Bog nam želi sreću. I ja vjerujem da su evo, mnogi katolici i u Bosni i Hercegovini, u mojoj biskupiji i ove godine nastojali se kroz ovo predbožićno vrijeme, kako se to kaže, sve to vrijeme do šašća, pripremati i dobrim dijelima, duhovnim dijelima, molitvom i pohađanjem svetih misa, odnosno svetih sakramenata, ispovedi i pričesti, da su se, kako se to kaže, obogatili duhovno, da su u miru i sa samim sobom i sa svojim bližnjima, dakako i sa Bogom. I da to duhovno ozračje evo, želi podijeliti sa svojim ukućanima, sa svojim komšijama, sa drugim ljudima. Upravo u duhu one božićne pjesme koju, kako nam evanđelisti govore, koji su pjevali prvoglasnici neba, slava Bogu na visini, a mir ljudima na zemlji, miljenicima Božim. Čovječe, daj najprije ti dužnu hvalu i slavu Bogu, pa ćeš imati onda i tako silno poželjan i potreban mir i u svome srcu, i svojoj duši, i u svojoj kući, i u svome komšiliku, i u svome narodu, i svojoj zemlji. Kakav je, evo, to je još jedno neizbježno pitanje, kakav je položaj katolika u Bosni i Hercegovini danas, a posebno na području Banja Luke?
Pa, katolika ima od zapadne Hercegovine, gdje su uglavnom više manje za vrijeme rata ostali pošteđeni od progona, za razliku od Srednje Bosne, a pogotovo Posavine, odnosno Banjalučkog kraja. U Banjalučkom kraju, kako znadete, nije bilo nikakvih ratnih sukoba, ali su, nažalost, sve naše crkve, tako reći, porušene, bile za vrijeme rata ciljano i ljudi su istjerani. U samoj Banja Luci je preko 100 civila ljudi ubijeno u svojim kućama zato što nisu htjeli ići iz svojih kuća. Smatrali su da imaju pravo kao građani ovoga grada gdje su se rodili i gdje su radili za ovaj grad da ostanu u svom gradu, ali nažalost su bili pobijeni. Nemamo ni sada ni 5% od onoga broja katolika kojih smo imali na početku rata. Ja sam preko 30 godina biskup i ja znam kako mi izgledala biskupija prije 30 godina i prije rata. I, nažalost, te biskupije sada nema. Mi smo se trudili za vrijeme rata uz Božju pomoć, dakako, da se ne ogriješimo ni o Božje zakone, ni o naše bližnje. Spašavali smo živote mnogih naših sugrađana i molitvom i činjenjem dobrih djela i pozivanjem na neuzimanje oružja. Nećemo oružje uzimati ni protiv koga, nego ćemo hraniti ljude ne medicima, nego hranom i lijekovima. A unatoč toj činjenici, nažalost, katolici su brutalno protjerani, bezočno protjerani i onda im je zabranjeno da se vrate nazad, što je dodatno gorka istina i zabrinjavajuća atmosfera u kojoj živimo u ovoj zemlji sve i ove poratne godine. Tako da mogu govoriti samo o ostataka katolika, kad je u pitanju Banjalučka biskupija i barem polovica ove zemlje, gdje zapravo nema katolika, kako rekao, niti 5% od onoga broja koji je bilo prije. Mislim, to na entitet Republike Srpske, kako znadete, gdje se katolici nisu vratili. Ništa nije urađeno za njih, ni politički, ni pravno, niti materijalno, da svi oni koji su se željeli vratiti, a od njih je bila ogromna većina, prvih godina nakon rata njima se uporno opstruirao njihov povratak, njihovo legitimno pravo, narodni kraj, o tome pravo nemaju šta političari raspravljati, nego uvažavati. Političari su se strašno ogriješili i međunarodno pravo, griješili su se dakako pred Bogom i pred narodom i pred poviješću. I ne možemo dopustiti da ti političari umru sa takvim strašnim grijehom, jer ako kažemo da smo kršćani, da vjerujemo u Boga koji je gospodar povijesti, treba tome gospodaru povijesti također i odgovarati. I ja moram odgovarati. Jesam li upozoravao moje bližnje koji čine zlodjelo, koji prkose Bogu, koji gazi čovjeka, ili sam rekao, ne samo ti gazi, pusti ti Boga, neko radi svoj posao, ti radi svoj, budi ti Bog mjesto njega. To je strašno, to je sotonska nakana, sotonska taktika koji je prvi rekao, neću ja da služim Bogu, ne uvažavam Božje naputke, nego želim ja biti Bog. Taj zavodnik čovjeka, nažalost, i danas je na djelu i zavojao je mnoge naše sugrađane, suvremenike, da se i oni ponašaju kao novovjekim božanstvima. Bilo je to i u prošlosti, da kako uvijek to mi znademo iz povijesti, ali mi ne možemo odgovarati za povijest, ali možemo odgovarati za današnjicu ovdje i moramo se truditi da budemo vjerodostojni. Ako kažemo da smo ljudi, da znademo šta znači biti čovjek, ako kažemo da smo vjerujući ljudi, da znamo šta to zna, u koga Boga to mi vjerujemo i šta je sadržaj naše vjere, ako kažemo da smo kršćani, da vjerujemo u tjelovljenoga Boga, Boga koji se potpuno stavio na stranu čovjeka, svakog čovjeka, i crnca, i bijelca, i bogatog, i siromašnoga, i gdje god se on rodio, onda da se zauzimamo za toga čovjeka, osobito bespravljenoga, poniženog, prekriženoga, ojađenoga, siromašnoga, na rubu egzistencije. Evo, to je zadaća zapravo i moja i svi onih koji i ole drže nešto do sebe kao bogolike bića. Ne libite se u svojim istupima, u svojim govorima, obraćanjima, tako da kažem, naružiti ove političke elite, predstavnike vlasti u Bosni i Hercegovini. Kako ocjenjujete trenutne političke prilike u našoj zemlji? Jer evo, objektivno, postoji niz pokazatelja koji potvrđuju da stanje u našoj zemlji nije dobro, a nemamo opet s druge strane ni reakcije građana. Ma šta znači ne libiti se? Pa ja bi zanijekao samoga sebe kada bi rekao da ja ne vidim, a Bog mi je dao oči.
i da vidim. I rekao bih da sam lažov ako ja ne vidim oko sebe nepravdu i okrećem glavu od te nepravde. Mm-hmm. Dakle, ključna je za mene riječ i za mene i za drugoga biti vjerodostojan. I ne smijem dozvoliti da neko dođe u napast, da posumnja da ja vjerujem u neke druge bogove, da se tim drugim bogovima, samozvanim bogovima, više klanjam nego onome bogu kojega ja vjerujem, koji nam se objavio i koji je ušao u našu povijest, kako rekao. I zato ja moram pitati čovjeka, čovječe, šta to radiš od sebe? Zašto se pravi zločinac kad te Bog nije stvorio za zločince? Ja sam pitao i za vrijeme rata i nakon rata. Pa je li stvarno vi, prijatelji, vjerujete da vas je đavo stvorio? Da vas je zloduh stvorio? Bože, sačuvaj. Pa što onda činite za đavolska djela? Zašto uporno činite nepravdu? Pa vama, vaša pamet, ne biste smjeli biti na tome mjestu u ime kojega to naroda, u ime koje to stranke, u ime koje to pojedinaca, vi činite zlodjela. Ko vam je to dao mandat da činite zlodjela, da gazite čovjeka, njegovo dostojanstvo i njegova neupitna prava koja su sankcionirana i u međunarodnim ugovorima? Šta je to? Šta se to događa? Ne samo s vama. A meni će reći, pa vidite, biskupe, šta kažu, rade međunarodni, pa i međunarodni također to radi. Mi smo samo bolji ili slabiji imitatori, oni međunarodni koji zapravo nama pokazuju ružno lice i ne, nažalost, imaju pravo dobrim dijelom. Ali isto tako ima međunarodni predstavnika koji nama žele dobro, ali očekuju da i mi isto tako imamo svoju pamet i svoju razboritost i da se mi u prvom redu zauzimamo za situaciju u našoj zemlji. Nemoguće je da je moja generacija političara i javnih radnika, uključujući dakako evo i predstavnike i vjerskih zajednica, uključujući i predstavnike medija, predstavnike naših univerziteta, sveučilišta, odnosno naših škola, da smo svi, Bože prosti, evo, postali preko noći omađijani, nekako udareni nekom mokrom krpom, pa da smo zamijenili, definitivno zamijenili, totalno zamijenili, evo, dan sa noći, a noć sa danom. Da je ono što je za normalnog čovjeka zločin, da to je za nas u redu, da to blagosivamo, da to podupiremo. Pa hajde da se složimo nas. Vi kažete da je zločin, eto, to ja kažem, čekaj, možda nije tako zločin, možda tako to ne izgleda, da čujemo jedan drugoga, pa da se usaglasimo, onda šta je to zločin? Je li zločin ubiti nekoga? Ubiti ga fizički ili zločin također nekome oduzeti pravo na početak njegove životne rijeke, pravo na njegovu legitimaciju. A u legitimaciji piše za svakoga kao dio njegovog identiteta i također i rodno mjesto njegovo. Prema tome, gdje su nam ljudi u Banja Luci, gdje su nam ljudi u Bosni, gdje su nam ljudi? Zašto naši ljudi moraju biti robovi, bijeli robovi koji su nam mi govorili u Kanadi, u Americi i Sjevernoj Europi, gore sluge drugi, a ne mogu izgrađivati svoju očevinu, svoj zavičaj, svoju zemlju ovdje? Svaki normalan čovjek ima osobitu ljubav prema rodnom kraju. I zato ne znam, ja imam dojam da nas je ova trajna rosa destrukcije koja je stalno padala iz dana u dan, bez nekog povjetarca, nekoga pozitivnijeg gibanja ovdje, ja to nazivam uspostavljanje pravne države, da nas je ona toliko umrtvila da mi naprosto i ne vidimo zapravo da ugušdišemo predugo jedan destruktivni smog koji nam onemogućuje da mi imamo ispravna pluća, da ispravno razmišljamo. Da smo se već korom Božem prosti navikli da je zlo, da je nenormalno, da je normalno. O tome smo puno puta mi biskupi, ja osobno puno puta u svojim i raznoraznim zgodama, interventima i nastupima, kad sam bio prozivan i pozivan i na međunarodne neke skupove i domaće, upozoravali ljudi, pa ne gradi se velika katnica na močvarnom terenu. Morate najprije učvrstiti temelje, morate napraviti pravnu državu. Ovo zaustavljanje rata nije bilo stvaranje pravne države. I meni su
tada, odmah 96. godine, mnogi ključni akteri govori, biskupe, sačekajte malo, idemo mi pravnu državu. Da bi kasnije rekli, nije nama stalo do pravne države, nama je ovdje potreban kontrolirani kaos, a ne pravna država. Pa za ime Božije, gdje to ima još? Da. U kojoj to državi u Europi se želi kontrolirani kaos imati? Samo u Bosni i Hercegovini to vrijedi. To je strašno, to je sramotno, to je nedopustivo. Kogod to rekao bio, a to su mi rekli stranci, domaći, samo to ponavljaju. I oni koji su se dočepali plijena nekog uskog interesa, to drže, a zapravo baš i njih briga za obespravljene ljude. To je nedopustivo. To je sramotno. Da li, to je neprihvatljivo za mene, ja vjerujem i za vas. Da li političari i građani kontinuirane drže u nekoj vrsti straha od drugih i drugačijih? I možda iz tog razloga nema pobune među građanima da reaguju na to, na takvo stanje. Tako je, pa da. Zavadi pa vlada. Odnosno, počeo je ovaj rat širenjem nepovjerenja prema drugima, straha. Stalno prouzivanja straha. Ali to treba raskrinkati, pa tu perfidnu dakle, igru onih moćnika koji tako rade. Dakle, ovdje sigurno, vi to dobro znate, međunarodni akteri imaju glavnu riječ. Međunarodni egoisti koji se ovdje ne usaglašavaju oko zajedničkih zapravo želja kad je u pitanju budućnost ove zemlje, odnosno ovaj dio evropskog kontinenta. I zato trebaju više manje poslušnike domaće koji će izvršavati ono što oni traže. To je nedopustivo. Tu treba malo više u javnosti pozvati i prozvati upravo te međunarodne predstavnike. Šta vi kanite s nama? Što vi hoćete s nama? Ja nisam niko i ništa, pogotovo nisam ni političar, niti ja mogu biti političar. Ali kakav bi ja to bio kao čovjek i kao vjernik koji bi ja rekao mene se ne tiče moj bližnji, on je gladan, on je žedan, on je bez kuće, on je bez struje, on ne može školovati svoje dijete, a ja se pozivam na Boga kojega tvrdim da je ljubav. Pa Bog mene duži da ja tu ljubav koju mi je on dao, da ja to širim u svoje ozračje, u svoj životni ambijent. A on kaže, ja sam bio obespravljen, ja sam bio zakinut, ja sam bio zgažen. A gdje si ti bio? A ti se pozivao na mene. Ti si bio, to Bože, i biskup moje crkve. Pa ne poznajem te, Franjo Komarica, da si 100 puta biskup. Ne poznajem te. Ja moram računati da će meni tako Bog u koga vjerujem također uputiti to pitanje. A ja dobro znam da je on rekao, ja bio sam to, i kad su ga pitali Isusa, a gdje smo mi to tebe tako našli? Pa što god ste učinili jednom od ovih najzakinutiji, najobespravljeniji, najprezreniji, meni ste učinili, ili što niste učinili, meni niste učinili. Ili će vam biti plaća, dakle nagrada vječna, ili vječno prokletstvo za koje ste se sami odlučili. Dakle, ovdje mene zabrinjava šta je sa vjerodostojnošću vjernika u ovoj zemlji. Sa vjerodostojnošću katolika, vjerodostojnošću pravoslavaca, vjerodostojnošću muslimana ili židova. Dakle, svi oni koji se pozivaju na Boga, koji je, kako mi svi tvrdimo, i u kršćanstvu i židovstvu, odnosno i u islamu, pozivamo se na Boga koji nas je sve stvorio, sve nas je stvorio, sve ljude, sve narode. I šta je sad u nas sporno? Zašto mi onda, a kad znamo taj Boži zakon, pogotovo mi koji smo, tako, kako se to kaže, učitelji vjeri, zašto šutimo kad trebamo govoriti? Naravski da trebamo najprije govoriti u molitvi, Bože prosvijetli pamet i nama, i kako se kaže, duhovnim voditeljima, prosvijetli pamet i onim odgovornim u našem društvu. Da urade ono što se tebi sviđa, da urade ono što ti želiš da urade. Ti si ušao u ljudsku povijest, da učiniš tu povijest humanijom. Da evo, u djeliću vremena koliko si proživio 33 godine ljudskog obličija, ti si pokazao kako treba čovjek izgledati. A za tebe se kaže da si prošao zemljom čineći dobro. I da, kako mi kršćani dobro znademo, on je čineći dobro, dakle, bio razapet na križ. Dakle, i imamo i toga. I danas se istinu razapinje na križ. Istinu se gazi, baca pod noge. Istinu o dostojanstvu, neupitnom dostojanstvu čovjeka. Ali zato su odgovorni oni, kako se kaže, koji su odgovorni. U jednoj obitelji su odgovorni roditelji prema svojoj djeci, u jednoj školi su odgovorni učitelji, odnosno odgojitelji, u jednom društvu su odgovorni svi oni koji obnašaju javne poslove, uključujući dakako i predstavnike vjerskih zajednica, jer i oni tekako imaju svoj dakle, zadatak da konstruktivno doprinose općem dobru. Kad kažem općem dobru, ne mislim samo onda na materijalno dobro, nego i na duhovno dobro.
dobro. Jer mene su toliki puta pitali šta biskupi zapravo vi trebate preko me. Trebam i hranu, i lijek, i krov nad glavom, ali to sve treba i krava, i ovca, i konj, i pas. Mi pak trebamo daleko više, mi smo ljudi. Mi trebamo ono što nam je bespravno oduzeto. Oduzeto nam je pravo na život dostojan čovjeka. Gdje to ima da se to blagosilje? Pa ne možemo dozvoliti, nismo toliko glupi koliko nas se čine glupima. Od strane ovozemaljskih samozvanih gospodara života. To je nedopustivo. Kako? Prema tome, ovi si onama, mi smo se nekako dali za zavesti, što se kaže, u tu ludu igru i onda ispada da nemamo ni kičme, nemamo ni pameti, ni razbudnosti, ni volje odlučnosti da kažemo pop, bob, kako kaže narod. Kako vidite, biskupe, ulogu intelektualnih elita o trenutnom stanju u Bosni i Hercegovini? Ni oni se nešto pretjerano ne oglašavaju? Pa, intelektualne elite po samom svom imenu, po svojoj definiciji, trebali bi pokazati svoje vjerodostojnosti, svoj obraz. Dakle, koja je njihova uloga? Ako sad neko kaže da je intelektualac, pa neko je u toga dotičnog ulagao. Osim Božih darova koje je imao, dakle, ulagali su oni učitelji, od počeši od roditelja pa do učitelja, do profesora, do zajednice. Prema tome, oni su daleko odgovorniji jer su dobili više, to kaže vam, i Sveto pismo, kome je Bog više dao, od njega više očekuje. I Bog i narod. I zato je za mene zbunjujuće, teško razočaranje moje i za vrijeme rata i nakon rata opet ponašanje inteligencije. Oni koji su službeno, evo nekako, pozivaju su da imaju neke diplome, dakle, znam ja, završenih škola, koje god to škole, dakle, ima, on kaže, ja sam za to sposoban. Ja sam sposoban, ja sam puno puta pitao ljude šta vama ljudi fale, pa niko mi od njih nije rekao da mi fali pameti. Da mi fali da ja sam pametan, ja sam sposoban, ja sam kadar. Evo, prema tome, ako si kadar, pa šta je onda, zašto šutiš? E, biskupe, pa drugi odlučuju to kako odlučuju, kako odlučuješ ti. Za mene destrukcija nikada nije upitna, kako se to kaže slikovito. Ona se uvijek kruga konstrukciji. Da je konstrukcija ispravna, ne bi ja postojala. Prema tome, kratkovidni, uskogrudni, lakomi, egoisti, kako ste, oni rade svoj posao. Ali gdje su svi oni koji to kažu, mi takvi nismo, mi takvi ne želimo biti, mi smo dalekovidniji, mi smo širokogrudniji, mi smo humaniji, pa hajmo onda odružite se i vi iz Sarajeva, i mi iz Banja Luke, i svi drugih krajeva, kako se to kaže, pametni ljudi, konstruktivni ljudi, plemeniti ljudi, humani ljudi, daj udružimo se, po Bogu, dakle, nije vrag toliko moćan koliko se pravi važan, pa te ustraši, pa ti onda ne znaš i onda što i znaš da znaš, ali si nemoćan. Fali nam kičme više, fali nam više vjerodostojnosti. Evo, svima. Da. Dakle, a pogotovo, evo, kažem, kod onih koji opravdano ili neopravdano za sebe tvrde da su intelektualci i da od njih društvo, dokako ima pravo da očekivati, da se ponašaju adekvatno tome. Biskupe, hvala lijepo na izdvojenom vremenu. Puno sreće u budućem radu i svako dobro. Hvala vam od svega srca da se i vi stavljate na stranu, kako sam evo čuo iz vaših pitanja, ovdje na stranu dobra, na stranu čovjeka kao bogolikog stvorenja. Molim vas i sve vaše prijatelje oko vas, ustrajete u dobru. Ova zemlja treba dobra, treba dobri ljudi. Ova zemlja treba ljubavi više. Treba ljubavi na djelu, ljubavi za konkretnog čovjeka. Evo, dao Bog da imate prigode za to, da učinite djela ljubavi i da imate snage da to stvarno i ostvarite. Želim vam od svega srca dobrim djelima bogatu iduću godinu 2017. koju će nam Bog podariti za koji dan.